Kako ocjenjujete ovu vijest, što to točno znači za hrvatsko gospodarstvo? Ja možda pokrenuti. Dakle, ja ne znam zašto ovo bilo koga čudi, jer ovome se priča godinu dana. Barem. Dakle, mene ovdje ništa ne iznenađuje. Jedina je razlika što sada znamo da se ovo preuzimanje definitivno događa. Jutros sam imao prilike gledati jedno gostovanje gospodina Pavasovića Viskovića, koji je, zastupajući svojeg klijenta, onog neobičnog šejka, govorio o tome kako se Hrvatskoj sprema niz tužbi, sada više ne samo sa strane Todorića, već i s druge strane. Te tužbe neće ići niti protiv Plenkovića osobno, niti protiv Fabris Peruška, neće ići niti protiv Fortenove, neće ići niti protiv Vujnovca. One će isto kao i Todorićeva ići protiv Republike Hrvatske. Dakle, očito ulazimo u pravosudnu trakavicu koja je direktna posljedica Lex Agrokora sa ogromnom opasnošću da će cijenu toga platiti hrvatski građani putem državnog proračuna. Dakle, to je moj komentar. A sada, da li preuzima Vujnovac ili neko drugi, bilo je očito da će to netko preuzeti. A cijena po kojoj će preuzeti je, ako dobro shvaćam, negdje u razini one po kojoj je Fortenova prodala Ledo. Dakle, potpuno je jasno da je Lex Agrokor za posljedicu imao to da će netko jednu ogromnu hrvatsku firmu koja kontrolira od nebrojenih polja u Slavoniji do izvora vode diljem Hrvatske dobiti u bescjenje. I to je činjenica. A za uzvrat će Hrvatska dobiti brojne sudske sporove sa neizvjesnim ishodom. Mi smo prošli tjedan predložili jedan način kako da se borimo u onom dijelu koji se odnosi na arbitražu u Washingtonu. Državno odvjetništvo odmahuje rukom, kaže ne može se. Ekipa nije niti probala nešto što ima potencijal zaštititi interese Republike Hrvatske. Dakle, to je ono s čime se mi sada suočavamo. A sve je to posljedica isključivo jedino djelovanja Andreja Plenkovića, koji nam je ostavio u nasljeđe ovaj ogroman cirkus. Što će po vama ovo značiti za ulogu samog Vujnovca, s obzirom da već sada ima primat u mnogim područjima, pa evo sad i ovdje, kako će se to odraziti, pa i na hrvatskom gospodarstvu? Činjenica je da ćemo mi u Hrvatskoj nakon ovog preuzimanja imati jednog poduzetnika, odnosno jednu grupaciju koja će biti toliko dominantna u odnosu na sve ostale na hrvatskom tržištu, da je to nešto što je nezabilježeno i ovako na prvu ne znam da li ima i jedna druga država članica Europske unije koja ima jednu toliko dominantnu grupu koja u stvari kontrolira s jedne strane promet energentima, a s druge strane proizvodnju hrane, polja i svega ostaloga što spada u koncern Agrokora, jer tu je naravno i prodaja. Dakle, to je svojevrstan monopol, a to je opet, kao i sve ovo prije što sam govorio, posljedica rada i djelovanja Plenkovića i HDZ-a. Dakle, još jedna stvar, jako bitna, vezana uz Agrokor i Fortenovu. Sjedište je u Nizozemskoj. Brojni procesi o kojima mi sada pričamo uopće nisu pod nadzorom niti pod kontrolom Hrvatske. To je još jedna stvar koju su dopustili. Da ovi procesi bivaju kontrolirani od strane nadležnih tijela Nizozemske, bez obzira što je gro stvari na području Hrvatske. Polja, izvori, trgovine, nalazi se ovdje, a mi kontrolu procesa nemamo u svojim rukama. Možemo jedino stajati sa strane i gledati što se događa. Pa se osniva firma u Malti koja će preuzimati firmu u Nizozemskoj. To je realnost. Vidjeli smo dio zastupnika zapravo povezuje zakon koji se tiče alternativnih mirovinskih fondova upravo s ovom pričom. Kako vi gledate na to? Pa moguće je. Mislim, kada govorimo o alternativnim mirovinskim fondovima i ovim prijedlogom, to je suludo. Ja se samo pitam ko će biti na čelu tog alternativnog investicijskog fonda i odmah dajem prijedlog. Stavite na njegovo čelo deda Daneta. Taj se čovjek pokazao kao izuzetno uspješan poduzetnik i čini mi se da bi bilo idealno da on bude na čelu tog alternativnog investicijskog fonda. Kad sve izgleda kao iz Alan Forda, onda idemo stvar dovesti do krajnjih granica.